Davno prije 135 godina u Županji pojavom prve nogometne lopte, graničari stari u čudu su gledali taj okrugli predmet, a kada su Englezi tvorničari koji su ih donijeli pozvali na igru, ovaj slavonski kraj obvezao se da će ju čuvati do današnjih dana, a spomenik postavljen od strane Hrvatskog nogometnog saveza na njihovom glavnom trgu imat će svekoliki značaj na ponos i diku. Pa, ponosan je hrvatski nogomet što je imao tu povijest prije 135 godina i zahvalio bi se svima u ime Hrvatskog nogometnog saveza koji je omogućio na ovom prekrasnom spomeniku i nadam se da će turistička ponuda grada Županje biti još bolja i ono što je najvažnije, prioritet Hrvatskog nogometnog saveza da se ide sa svim selekcijama na europska i svjetska prvenstva, a isto tako da pazimo na naše škole, akademije i da ono što Hrvatski nogometni savez dobro radi, ulaže u mladost. Na kraju reprezentacije od europskih svjetskih prvenstava su poznati i svi nam u jednom trenutku žele ukrasti ili prekopirati ono što najbolje radimo, a to je da napravimo najbolje selekcije po cijeloj Hrvatskoj i ono što je najvažnije u tom segmentu da nisu samo igrači koji igraju za reprezentaciju iz Zagreba, Splita, Osijeka ili Rijeke, nego iz ruralnih područja i to je ono najvažnije. To je naše bogatstvo. Na 4,5 miliona pravimo ogromna zdanja od hrvatske reprezentacije i na kraju hvala svima koji pomažu i ponavljam, nikad se Hrvatski nogometni savez neće umoriti pomaganju hrvatskom sportu, to jest nogometu. Dijelo akademskog kipara Krešimira Roda u Županjce njihovog župana i gradonačelnika pozdravila je velika delegacija HNS-a predvođena Damirom Vrbanovićem, idejnim vođom svih operacija Zorislavom Srebrićem, a također tu je bio Romeo Jozak, članovi izvršnog odbora, Šupraha Merkaš, Lucić Galić i mnogi drugi, uz nogometne legende Zambatu, Grnju, Bračuna i druge, zaželjeli su ovom kraju mnogo uspjeha, a možda jednog dana i nogometni kamp koji bi dodatno potaknuo ovaj nogometni kraj. Naš razgovoru prije ovoga ugodnom razgovoru, hrvatski nogomet koliko može, pa mora, i napravit će jedan malo nogometni teren sa umjetnom travom da Županja ima da se produži ono vrijeme. Imaju reflektore, fali im taj dio i sigurno da će hrvatski nogomet uskočiti. Evo, obećajem ovdje s ovog mjesta, niti su predizborni trikovi, niti to, nego zaista ova regija i je uvijek volila nogomet i tu ljudi prepoznaju one koji se bore za nogomet i koji igraju. I ono što obećao napravio, puno mu hvala, to za nas puno znači. Mi ćemo pokušati konačno iskoristiti tu priču prve nogometne lopte u turističke svrhe. Znamo da je turizam jedna gospodarska grana, znamo svi da teško živimo. Suradnja inače dobra i očekujem da bude još bolja. Tražit ćemo da nam dođe neka reprezentacija u Županji, imamo uvjete za to. I ovo je teren u razgovoru obećan i sigurno će biti napravljeno. Bili smo strpljeni i evo, dobili smo taj spomenik.